A mi nastavljamo sa kolegicom Pinom Žilić iz osnovne škole Mate Lovraka Petrinja, koja će nas naučiti kako biti ljubazan na internetu i to uz pomoć e-tweeninga. Pina, izvolite. Evo, hvala. Hvala vam što ste me malo progurali, evo, prije reda. Nadam se da vidimo ekran, samo Lidija. Vidi se E, prezentacija, super. izvolite. Evo, moje ime je Pina Žilić, ja sam učiteljica glazbene kulture u osnovnoj školi Mate Lovraka u Petrinji. I ja ću prikazati, znači, primjere kako mi obilježavamo i što radimo zapravo da bi djeca bila sigurnija na internetu, odnosno što ja radim zapravo na nastavi glazbene kulture. Nazvala sam prezentaciju Ljubazno i nježno na internetu zato što zapravo fokus je na tome da potaknemo učenike ne samo na internetu nego i naravno i u stvarnom životu da budu što manje okrutni jedni prema drugima, a da dijele što više ljubavi međusobno i da se druže i da uživaju u svom djetinjstvu. Znači, neke od tema koje ću danas predstaviti je taj netike, odnosno lijepo ponašanje na internetu s velikim naglaskom na aktivnosti u međunarodnim, odnosno e-twinning projektima u kojima naša škola sudjeluje. Pokazat ću kako su učenici nižih razreda igrali igru Interland koja je zaista divna i čestitke svima onima koji su sudjelovali u njezinoj izradi, jer učenike na vrlo zanimljiv i primjeren način uči baš ove prave vrijednosti, odnosno probleme kojima se oni susreću na internetu. I treća stvar je analiza ankete koju sam provela s učenicima viših razreda, a koja govori o svjesnosti internetskog nasilja. Moja škola sudjeluje u puno različitih e-twinning projekata i u nekoliko Erasmusa. Autori smo tri e-twinning projekta, a to su Music Games, Movie Music and Music and Nature, koje su svi u suradnju sa različitim državama u Europi, a isto tako radimo i u još nekim e-twinning projektima. Ja govorim najviše za područje glazbene kulture s kojima, su, i aktivnosti u kojima ja sudjelujem s učenicima, a tu je još i projekt Trust the Power of Music ili Vjeruj snazi glazbe. Pa, što je zajedničko svim tim projektima? Naravno, tu su glazbene aktivnosti koje se uglavnom odnose na kreativno glazbeno stvaralaštvo učenika i nekakve druge aktivnosti koje se odnose na digitalne sposobnosti učenika. Ono što se provodi u svim e-twinning projektima, to su neke uvodne aktivnosti gdje se učenici predstavljaju i znači predstavljaju se najčešće u nekim digitalnim alatima, no međutim uvijek ih upozoravamo da to bude onda primjereno, predstavljaju se avatarima, ne govore pretjerano detalje o sebi, najčešće govore zašto, što oni vole, zašto su tu i zašto žele sudjelovati. Znači tu veliku pažnju obraćamo na sigurnost na internetu, a također i o netikeu ima puno riječi. On je osobito vidljiv kod glasanja za logo u e-twinning projektima. Znači, učenici u svakom projektu izrađuju nekoliko tih logoa bude u školi za jedan projekt i onda oni glasaju međusobno, to su anonimne ankete, koji će od tih loga biti najbolji, odnosno po njihovom sudu koji baš predstavlja taj projekt. Tako da u forumsima anonimno glasaju, a za svaki taj logo izrađeni imaju priliku dijeliti nekakve komentare, odnosno mogu poslati poruku onome autoru projekta kako bi recimo izrazili svoje mišljenje, pa ih tu potičemo da ti komentari budu uvijek pozitivni, da šalju lijepu poruku i ja im uvijek kažem: ako nemaš to pametno za reći, onda bolje šuti. Znači, to nije obavezno. Oni ne moraju na to pitanje odgovoriti, ne moraju komentirati, ali bilo bi lijepo da napišu nešto pozitivno. Svi znamo da su djeca danas
osobito mi koji radimo u školi, mogu biti vrlo okrutna jedni prema drugima i često su tu neke strane i nekakve međusobne razmirice koje rezultiraju ružnim riječima prije nego što vi pomislite da bi moglo doći do nekog sukoba. Tako da je ovo pozitivno, znači i lijepo ponašanje na internetu jednako kao važno kao i lijepo i pozitivno poticanje takvog ponašanja u stvarnosti. Evo su neki od komentara, znači kreativno, najbolji, lijep, svaka čast, prelijepo, izabrao si lijepe boje, evo vidite ovdje sve što piše, bravo, good job, lijepa slika, jako kreativno, tako cool, predivno, naj. Znači ja sam samo fotkala ove komentare, vidite da je svugdje anonimus, što znači da ja zapravo ne znam tko je napisao koji komentar, ali to nije ni važno, nego je samo važno da su ti komentari lijepi. Oni su ovdje napisani na hrvatskom jeziku, zato što je to prvo glasanje uvijek unutar škole. Izaberemo prvo najbolji logo projekta u školi, a potom slijedi međunarodno natjecanje, odnosno međunarodni izbor, gdje onda sudjeluju i škole iz drugih zemalja, pa tu budu komentari i na engleskom jeziku. Evo, ja sam izvukla ove na hrvatskom. I oni svi imaju, znači, isti moto, be nice, be kind, be human. Druga aktivnost je ova igra Interland, koju sam predstavila učenicima područne škole, naše matične škole, osnovne škole Mate Lovraka, Češko selo. I učenicima se strašno svidjela. Moram reći da se i meni jako svidjela i da sam ju ovoga odigrala, da vidim što se sve tu može i zapravo da bi mogla i učenicima bolje objasniti. To je, kolega je već rekao isto, da i roditelji, i ja sam roditelj, a i učitelji svakako moraju biti u korak s vremenom, ako ne i možda čak korak ili barem pola koraka ispred, da mogu i predvidjeti neke poteškoće s kojima će se učenici i djeca susresti. Dakle, u ovoj igri učenici zapravo uče, igraju se i uče. Uče kako čuvati svoje tajne na internetu, uče da je cool biti dobar, moraju se paziti prevaranata i uče dijeliti pažljivo i sigurno. Prilikom tog učenja oni zapravo prelaze četiri različita svijeta, odnosno kao neka otoka, Toren s blagom, Kraljevstvo dobrote, Rijeka Java i Pažljiva planina. Kako je to zapravo izgledalo u školi, pokazat ću vam u ovom kratkom videu. Nije teško biti internet genijalac uz online igru Interlanda. Evo, vidjeli ste ovdje koliko su oni uživali, neki su igrali na laptopu, neki na pametnom ekranu, bilo im je nevjerojatno, nisu to nikad vidjeli i jako im se svidjelo. To što su igrali, neki su igrali kod kuće i zapravo je izvrsna ta ideja da nakon što prođu sve ove svjetove i otoke i dobro odigraju, nauče dijeliti sigurno, nauče biti ljubazni, nauče blokirati one zlikovce, dobiju i nekako malo priznanje u vidu jedne diplomice sa svojim imenom. Evo, iako je znači to edukativna igra, učenici znate u školi znaju jako dobru razliku između tih edukativnih igara i ovih zabavnih igara koje oni igraju kod kuće, tako da ne možemo im više tako lako podvaliti te edukativne sadržaje pod igru, ali ovaj Interland je vrlo uspješan u tome.
Treća aktivnost koju sam provela vezano za Dan sigurnijeg interneta je ova anketa kojom sam željela u biti vidjeti koliko su učenici svjesni tog internetskog nasilja, koje se sigurno, to jest ja sam sigurna da se ono i prije ove ankete bila sigurna da se ono u školi događa. I anketu je riješilo 80 učenika. Anketa je također bila anonimna u Formsima, a sad bih htjela da zajednički malo vidimo rezultate, odnosno analiziramo pitanje po pitanje. Znači, prvo pitanje je bilo ima li u tvojem okruženju nasilja na internetu i tu su učenici većinom zapravo odgovorili da ima. Kao što vidite, ovaj zeleni dio znači da nema, on je nešto manji od pola i to znači već dio učenika rekao da, čak 17 od 80, a dio je napisao da je to povremeno, a neki ipak ne žele reći bez obzira što je anonimno. Drugo pitanje je uznemirava li vas netko putem mobitela? Evo, učenici su većinom rekli da zapravo ne, ali dio učenika je napisao da ih se najviše uznemirava putem različitih reklama i neželjenih sadržaja. Isto tako ih uznemiravaju lažni prijatelji koji šalju takve uznemiravajuće poruke. A alarmantno je što je i 6 učenika od 80 napisalo da dobivaju poruke od nepoznatih ljudi. Što je po meni najgore od svega, znači jer ponekad se oni možda neće snaći u tim situacijama, pa treba uvijek razgovarati s njima i vidjeti da se oni znaju riješiti takve situacije onako da to bude najbolje za učenike. Evo, treće pitanje je znači kako oni reagiraju na te uznemiravajuće poruke. Dio učenika, to jest najmo reći najveći dio učenika ih zapravo blokira, što nije loše ponašanje, dio ih ignorira, što ih vjerojatno savjetuju i roditelji tako, a samo 12 učenika od 80, dakle manje o nekako manje od jedne četvrtine zapravo učenika prijavljuje takve poruke, što mislim i oni su učili u ovoj igri isto u Interlandu da zapravo bi sve trebalo prijaviti i putem interneta ili barem prijaviti roditeljima, stručnoj službi, nekome u školi da znaju znači da se to događa i pomoći djeci. Jer ovdje se radi i o učenicima koji znači nisu nikako punoljetni, oni su još uvijek mali i mogu se uhvatiti u bilo kakve zamke. Samo dvoje učenika je napisalo da takve poruke uznemirujuće prosljeđuje svojim prijateljima, što je dobro. Iako mislimo da su na internetu danas svi jako sretni, jer kad nema interneta onda je kolaps svijeta, evo i mi smo danas malo imali, bez obzira što je dan sigurnijeg interneta, mali poteškoće s internetom, ali dobro, to se događa. A učenici nisu baš tako jako sretni kao što mi ponekad mislimo, znači nisu svi odgovorili sa ocjenom odličan, nego je nekakva prosječna ocjena 4,29. I ovo su sada neki komentari učenika koje sam ja izvukla iz cjelokupnih tih komentara, što učenike najviše uznemirava na internetu. Znači, većina je napisala da su to reklame i poruke s lažnih profila, da su to neki naporni prijatelji koji šalju previše poruka u grupe, prijetnje, uvrijedljivi komentari, kad kliknem i stigne mi neka reklama, evo, neke sam doslovno prepisala, fake ljudi, reklame i kad neko nepoznat pošalje poruku. Evo, mislim da se svi slažemo i da svima nama svakodnevno nešto od ovoga bude problem ili putem mobitela ili na mailu ili putem laptopa ili nekih drugih uređaja, da stalno dobivamo nekakve takve, znači nešto od ovoga što su i učenici napisali.
Evo, naravno, ne morate raditi ovu evaluaciju jer su se naši suradnici u učenju potrudili i napravili su veliku evaluaciju za sve, a ja sam jako zahvalna što su me pozvali i što sam imala prilike predstaviti nešto što mi radimo na nastavi glazbene kulture. To znači, naše aktivnosti nisu samo glazbene, znači nije da stalno pjevamo, plešemo i sviramo, nego tu su i neke naravno digitalne aktivnosti i suradnje u projektima i nekim drugim sadržajima kojima obilježavamo razne dane. Nadam se da ćemo svi skupa svake godine biti sve sigurniji na internetu i voljela bih da i ove mlade generacije koje tek dolaze, da ih pokušamo što više zaštititi i nadam se da umjetna inteligencija neće donijeti toliko negativnih stvari kao što se predviđa, tako da ćemo moći bolje živjeti i na internetu i u ovom našem društvu. Evo, hvala svima i evo, hvala posebno i Ivani Mašić koja mi je ustupila mjesto da mogu biti na redu. Hvala Pina. Uvijek je zanimljivo čuti o sigurnosti na internetu iz perspektive različitih škola, ali i iz različitih nastavnih predmeta. Tako jedni drugima obogaćujemo praksu, a ja se pridružujem zahvali našim predavačima, jer bez obzira na tehničke probleme i sve ostale izazove, evo svi smo tu i svi ćemo stići i pokazati ovako vrijedne primjere dobre prakse. Još jednom hvala Pina.